prilika u glavni trener, da smo niz velikih utakmica, lani nije ništa previše novo, naravno. Evo si još jedan veći stupanj odgovornosti, tako da osjećam se odlično motivirano i vjerujem jednako kao je moj način. Sam vičera, što se tiče Vajda, odlično mi je, znači da je jako motiviran, želim dodatno motiviran momčad da dobijemo tu utakmicu, naravno da nije ništa gotovo, imaš 70 bodova igri, tako da svakako da nije gotovo prvenstvo, ali po porazu uopće ne razmišljam. Gol u prvoj 99. se jedno odgovorio gol, ono što mi govori da vjerujemo do kraja, da igramo do kraja, da ne paničarimo i svakako da vjerujem da je to još jedan dodatan impuls momčad. Pa je pokazao jedan respekt našoj ligi koji je kažen da je dobro i koji ne treba da se uradi. Mi o porazu još jedno kažen da razmišljamo o tome kako vidjeti utakmicu i smanjiti te spovećete pricat na ovaj više više. Igrama širokada svakako imaju, ali većina ono što igraju ljude je od prilike nekog 12-13 igrača, naravno da jako krupa, ali ono što se mi slučko bavimo sobom i mislimo da imamo svojim tako odlično momčad, treba vjerovati, ali vjerujem da je momčad najbolji. Što je moglo presuditi derbi za pravi igrača? Pa vjerujem da bi jedna kvalitetna smjera koja će nam dati dodatni impuls, sigurno dati jedan dodatan postupak u našu korist, tako da vjerujem iz jedan dobar plan uz dobro ligu da mi možemo biti ti koji će zasjeti vodosti.